Uspjela je krađa Megi, imaju i kontru, Smith, čeka Onuaku, a popravio Petrušev. Mislim da je i ovdje bilo. Novak je u 9 utakmica bio na 6 poena i 6 asistencija. A ovdje je Kazalon u petorci i vrlo lijepa akcija. Junaković i Smith. Vratio se Petrušev. Za 3 Petrušev. Kratak. Još jednom Mamirov. I osobna pogreška Smišković. Petrušev. Dobra obrana Zadrana. I Onuaku će prenijeti zadarski napad do kuda. I momak definitivno dominira. Simonović. Kazalon. Kuće Kazalon. Do Petruševa. 12. koš Filip Petrušev i plus 1 vodi Mega. Irno i točno i bitno rješenje. Smith. Petrušev. Razigrao se Petrušev do kraja, rekao bih sada. Na 2 sekunde do kraja napada. Tepić jednu je ubacio. Ovu ne. Petrušev skok u napadu. Odmah je uzimao šut uz Onuakua. Promašio. Napad za Zadar Mavra. Baš puno vrijede. Zadar je ostao uz Megu. Petrušev. I Petrušev, sjajna trica Petruševa. Sada su centri Mege ovdje. Petrušev, kratak. I u zadnjih 10 minuta Mega nosi +5. Vanjski uvjeti da li mogu oduzeti vrijeme napada Megi. Tepić, isturilo mu je. Momirov skok u napadu, nije realizirao i Zadar ima posjed. Junašev. Ide Petrušev na koš. Promašio je ovo polaganje. Lopta je za Zadar. Justice. Dobra obrana Zadra. Ali Petrušev ovdje ostao sam uz Justica. I ne samo da je realizirao ovu situaciju. Igraće u drugom terminu. Tepić. Blizu je Junaković. Lopta koja traži Petruševa. Ali Petrušev ne pronalazi rješenje ispod koša. Onuaku je Uković. Petrušev ide na Onuakua. Vuković je to dirao, a Onuaku spasio. Momirov, Petrušev. Opet dobra obrana Onuakua. Petrušev, okret. Opet mu je isturilo. Simonović, osobna pogreška u napadu. Zadar je ukrotio napad Mege. Može li to biti dovoljno za pobjedu? Petrušev. 24. Petrušev odvaja Mavra od lopte Tepića. Petrušev za 3. Uf. Ne možete naprosto kad vas Propić za 3. Veliki promašaj Tepića. I na kraju lopta za Megu. Ne samo lopta za Megu, nego i Petrušev na apsolutnom zicaru. 29. koš. Prkačina. Prva dva kola nisu pravo mjerilo, igralo se protiv zaista ekipa koja je ovoga trenutka nažalost nemoguće pobijediti. Fenomenalan Aleu, Petrušev i opet Amerikanac na Amerikanca, Smith na Mura. Jednostavno ispada Cibona za sada u reketu, prilično laka partija za Cijom, već 6 promašenih trica. Preko ruke uz kontakt, poeni i sasvim je blizu ekipa Mege. Otiče 2-4 sa udaljenosti slobodnih bacanja, Cibona je na minus 7. Ipak malo po malo gricka se ta prednost od 15 i ova je promašaj Petruševa je nova šansa. Poterala je sada Cibona ipak ove tornjeve. Bila samo koš u 4 minute. Jedan jedini koš. Dakle, iz igre za sada ništa. Petrušev i taj izašla van. Opet Cibonina trka. Sada čak najstarija. Samo Cibona teško poražena. Simonović. Mega je promašila apsolutno sve što je mogla. Dva stranca sada u ekipi Mege. Dugačka akcija Petruševa, dobro Vučić, fina blokada, stajao je vani, lopta Ciboni. To je energija koja će svakako razgledati. Dobra utakmica u domu Dražena Petrovića, još kada bi se dobro završilo za Cibonu. I opet u skoku, gosti, nije dobro Dražen, nikako do vodstva, već nekoliko propuštenih šansi. Kontra, s druge strane Miro. Dobro Cibona zatvara. I skida to Branković. Odlično Branković, kontra je fina. 5 do konca, osjećaj publika da je ovo energija koja je zarazna. Ajmo vidjeti može li se to realizirati. U međuvremenu promašili su gosti i skače Bundović. Ekipa je u zanosu, osjeti se to s teške pozicije. Ide kontra Tepića. Kakav sada prodor, efektno Petrušev. Dugo nije bilo njegovih poena, ništa reći, to on dobro radi, 3 od 6 je pogodio večeras. Petrušev, prelako, jednostavno, ali opterećeni su momci sa prekršajima. Iako je Bundović može, Tepić je kvalitetan s loptom, a visok je. Smith, opet vanjski šut, kao da i jedni i drugi žele riješiti utakmicu na takav način. Drežnjak loptu dlanom baca prema protivnicima. Neće proći, ali stalni su napadi, Cibona više ne može zagraditi skok, teško je ovo, visok može ga sad u 2. Tepić. Vucić ima 4 prekršaja, ne zaboravite i tu činjenicu, lagano je spustiti loptu na Petruševa. 2-20. Uzbudljiva i zgodna utakmica u domu Dražena Petrovića, važna trica gosta, neće ući Bilinovac opet u skoku. Prilika za izjednačenje, Bilinovac je... Zadar ima vodstvo protiv Mege 11-9, Petrušev. Da, ovo je igrač, obratite pozornost ako ga niste gledali protiv Gokeje. Ovo je Zadar i poravnanje, da Tepić je već ovdje spreman jer Smith igra neku svoju predstavu u kojoj Petrušev sada u ovom trenutku ide do polaganja. Francuska za lon loptu. Ali ipak preko Momirova i istek napada, pa onda Petrušev za 3 izvana. Osobna pogreška svirana je. Vrlo lijepo rješenje, 52-50, Petru i ostaje Zadar apsolutno u ovoj utakmici, pola koša za ostatka, 62-61. Međutim, kad je Petrušev ovdje s ovoliko prostora naprijed u debelom zaleđu, onda Simonović, Petrušev, to Petrušev naravno iz ove blizine mora riješiti, pa se Mega vratila Smith. Rovina, oslobodio se je prostor ovdje uz Mavro koji je ostao u ovoj rotaciji na krivom mjestu. Petrušev za 10 razlike, vremena sve manje, vratit će se vrlo brzo Bursać, ali je Zadar ovdje odlično obranio 5 ruševa i to je Junaković povukao se Rovina. Vratit će se Vuković, ali Petrušev je uzeo kratak šut, pa mu se lopta vraća ponovno u ruke Simonović. I Kazalon, pa lopta u rukama iskusnoga Milenka Tepića. I definitivno sjajno nabacivanje. Izgledalo je kako će Tepić završiti na svoj ustaljima. 8-6 smanjila je ekipa Mornara. Mornar s 3, a Mega sa 6 poraza iz pika. Brzi izbačaj na prvome koraku Petruševa, nije uspio to bolje. Stranac, novi stranac Jonathan Hamilton. Nešto tanji u odnosu na Lukovića, ali Luković, kao što vjerujem znate, Pić, Šehović od početka zaljepljen za njega, pa onda Kazalon. Fino, zaista Petrušev ima lijepu ruku, jedno od naj... I Cerevita ovdje u Zagrebu, sjećate se sigurno i toga. Tepić, ovo je baš kao na nekom haklu. Pokušaj atrakcije, ali ne može čak ni igra, ali nije sada to prošlo. Kazalon odmah pri prijemu šut, pa onda Petrušev, to je koš faul i svu nervozu je sada izbacio jako do 6-3 iz 6 pokušaja i 10 pojena viška, njegov 21 koš. Nije uspio sada zabiti Mišković. Skuči Smith, 4 koša, 2 asistencije za sada. Drugi obruč je izabrao Petrušev i da vidimo može li opet u ovoj dvorani pas. Vuković je igrao samo one početne trenutke ovoga meča, samo 4 minute. Danas su dosta oslabljeni gosti, međutim bez obzira na to oni igraju izvrsno. Nagla promjena ritma i asistencija za Petruševa, guraju nekako od sebe i ne uspio zabiti danas ipak. Naprosto šteta što to nije završio poenima. Petrušev liči na silaznu putanju. Kakav let je to bio Hamiltona, kako se... Baš nekako lako drži Mornarovu prednost, ali vidjet ćemo hoće li se eventualno zakuhati. Nema danas toliki kvalitete šuta Hamiltona, svakako pojačanje. Petrušev. Petrušev je danas naišao na zid. Puno toga dobroga defensivno je odigrao isto tako Hamiltona. Za Hamiltona ukraše veliku minutažu konkurenciji. Pogodio je Petrušev, konačno se i on pojavio. Petrušev. Danas zaustavljen generalno, iako nisu to tako loše brojke. Momirov, Petrušev, evo njega izvana, Petrušev 17. koš. Petrušev napravi dobar blok, ali s ovom loptom može samo ovako se podići i gađati, a ne ide ga. Pogledat ćemo sada brojke s obzirom. Dobrić najbolje funkcionira kada se napravi akcija za njega, kada je samo realizator, pogotovo s vanjskih pozicija. U međuvremenu krasan okret i evo nam konačno i Petruševa, 38-30. Kvalitetom para mrežicu sa tih udaljenosti. 3-3 Lazića, s druge strane Petrušev, Petrušev kratko. Ostaje na 5 poena Petrušev, ali Jordan Lloyd. Petrušev. Izvrstan okret, sjajno Petrušev. Diže se, poboljšava se. Iako danas ne igraju O'Brien i Corey Walden. Petrušev trebao će mi se dati loptu od sebe, ali kada je realizacija ovako postojana, ne mari. 50. On i pomoćnik ne mogu voditi ekipu u jednom ovakvom, sasvim sigurno i za njih, vrlo interesantnom meču. Jovanović kao nekadašnji trener Partizana sigurno bi bio... interesantnom meču u kojem je Mega za sada uspjela pratiti ritam Crvene zvezde. Vidjet ćemo nakon ovoga timeouta hoće li to tako izgledati i dalje. Petrušev bolji u drugome dijelu. 5-0 je napravila Mega sa tendencijom da možda napravi 8-0. Petrušev, upravo to. Petrušev nije zabio, a u skoku prekršaj je napravio Kuzako bolji. Dobri zapravo, Bajićeva ekipa igra odlično i bit će teško Splitu. Pogotovo zato što su i sinoć odigrali tešku utakmicu u prvenstvu. Petrušev, strašno zakucavanje. Završen sa Splitom. Prilika za Megu da sve preokrene i da ponovno dođe do prednosti. Kazalon sa krila, efektno, ali da vidimo Petrušev, ne Kazalon, ispreda kontrola toga što je ponajviše zaslužio Lloyd s sjajnim vanjskim šutom, 27 poena. Petrušev, vrlo kratka lopta, ali Simonović. Čak bih rekao da je možda ostati i u Srbiji u jednom od dva najveća kluba, nikad se to baš sasvim ne zna. Mi pratimo novu akciju Smita za Petruševa i opet realizacija. Kada dobije loptu ovako duboko, onda je to, međutim, treba vidjeti ima li kakvog poticaja, impulsa da se zakomplicira situacija. Prvi je učinjen Petrušev, novi koš za Petruševa, odlazi na 22 i akcije Stefana Mirova. Ostao Nakić dolje na Simonoviću, ali srećom ne vide to, ili ipak nesrećom. Sve je to relativno u životu. Trica ekipa u ligi bez ikakve dileme, 10-5, to će i potvrditi. Evo nas na parketu, nakon ponovljene snimke i opet izvana gađa Petrušev. Cebona ga je jest potjerala, ali on je opasan i izvana Petruševa. Počeli Petrušev dobiti sada zraka u reketu, evo prva naznaka kako hoće, ali dobro je završilo, izvanredno skače Prkačin, dobro je branio Markota. Marić prvi puta danas. Petrušev 1-1, kada primi ovakvu loptu, to je već pola posla obavezno. Teško je čuvati Petruševa, tu mora pomagati cijelo. Misao da je to trica, barem ovdje piše 25-23. Sve teže Cibona sprečava komunikaciju sa centrima i počinje Filip Petispika s Planinićem, to može napraviti, ali problem je u komunikaciji, sve više izgubljenih lopti. Petrušev, dobra obrana Marića, koliko se može, ali ipak nedovoljno dobra. Petrušev, 34, 25. I šesti je koš Mateja Drežnjaka. 34-29, 11-5, dobra dionica Cibone, što više trčati u leđa ako se može. Drežnjak još jednom, puno je. I inače momci iz Hercegovine su najbolji u Ciboni danas. Bilinovac 9, Planinić 8, Drežnjak 9. Promašili su domaći momci. Cibona je vjerojatno ukalkulirala veliki broj primljenih ispod kornuta u današnjem susretu i to je svakako onaj dio koji može biti vjerujem nešto kvalitetniji. Cibona vodi. Petrušev neće ući, nije toliko čvrst Petrušev prilikom ovakvih ulazaka. Imali su domaći igrači 11, a malo prije Cibona imala 6 koševa razlike. Petrušev i Bundović. Petrušev gura tu loptu, ali sve više i kod njega problema. Kazalon. Ovo je problem. I kada već tu primio loptu Petrušev, zaista ga ne treba niti dirati. Vodi pa i vi, ali očito je Toni stao na crtu, Toni Nakić. Međutim, Cibona vodi već u kasnoj dionici ovoga meča. Iz pick and rolla s desne strane, glatko i lako Petrušev. Idealna akcija za njega. Dosta toga je Cibona uspjela spriječiti. Bilinovac umoran, pa će probati još malo sa Radovčićem. Možda će igrati i zajedno, ali bar će ga rasteretiti. Petrušev preko ruke. Petrušev pokazuje sada kvalitetu. Da. Skuči Smith. Igrao za Peristeri u svojoj karijeri i u G ligi. Puno prostora Petrušev i to je lakoća. 22 poena, 5 poena viška za domaću. Zvezdu na jači angažman. Kada krene, Crvena zvezda je zbilja opaka, snažna, kvalitetna momčad, vjerojatno najkvalitetnija u ligi, iako će se pitati ponešto i Partizan i budućnosti. Kazalon se vratio, pa onda pokušava Tepić. Iz nekog drugog, trećeg pokušaja je Petrušev opet. Ročesti, jedan dribling, atraktivno, koša nema, nemate mirnoće sa vanjskih pozicija, kontra za samo -2 ili -3. Ni jedno, ni drugo, ostaje 2 pojena razlike. Prilika možda čak i za vodstvo Mege. Odmah na startu sa 26 poveli su košarkaši Zvezde, a evo nam izjednačenja. Vrhunski igra. Zvezda u bonusu i moraju paziti na razinu agresije. Još 3 sekunde, Tepić sjajno za Simonovića i propustili su neviđenu sada šansu u koš. Skoro sam rekao Bemax, ali sada je ipak drugčiji nastavak, ali da vidimo mi kakav će ovo biti ulaz. Loš, još uvijek borbenosti, ipak bacanja za Megu. Dosta važan, ali ne igra niti Momirov u ekipi Mege. Tepić, 1-5. Tepić opet pronalazi svog centra i Tepić jako lijepo djeluje na ove raskošne mladiće. Kraja. Prilika da povedu sa 5 koševa razlike. Opet Petrušev. Da je zabio. Bilo bi već 5 pojena razlike u Zvezde, ali sve je to nekako individualno i svaka utakmica za sebe. Još samo 7 sekundi za Smita. Opet spušteno na centarsku poziciju. Skakuće i sluša sada Miškovića koji... Ili je to Petrušev? Time out. Ovako će morati u 5 sekundi napraviti puno. Tepić je pokušao iskoristiti situaciju. Gađa sa velike udaljenosti Mišković. Uspjeli su barem gađati, što je već velika stvar. Ćemo prvi napad ovih Jarko Ljubičastih. Obišao Tepić, 2 opcije na strani. Petrušev, prva šansa, otvorena trica. Prvi promašao u obrani, ali ipak propušten. Jedan napadački skok i opet vrlo lako probijena ta prva linija. Smit, dovoljno prostora u sredini. Ne griješi Filip Petrušev. Opet precizan. Očito se vrlo dobro zagrijao Đorđević. Ali problemi ostaju isti. Rade što god žele. Smit, Petrušev će u NBA potez. Smit. Obilazi Smit Čovića i Čović jednostavno nije na našem vremenu, Čović na turskom. Pravo u tome manjku opcija, ih jednostavno ove momčadi koje su brže od njih pretrče. Pokažu se tu onako nekakve bazične mane. Čović, opet ide jedan tečan napad Mege. Malo pričekao Cerovina, našao nešto bolju opciju, ali ta bolja opcija nije unovčila Ček. Gotovo ukradena lopta u obrani. Kazalon. Idemo dolje, idemo na Petruševa. Petrušev na lijevu ruku, desnicom od table. Kut nije bio dobar. Palazarević. Novak u desnome kutu. Oni Petrušina sam u kutu kao duh, ostaje Tepić. Niti to prostora i vremena mu nije bilo dovoljno. Srećom za njega, podrška je u sredi. Izašao pomoći Novaku, Petrušev, sada ga preskače Novak, pa će i Tepić usložiti blok. Petrušev, napokon lopta, Petrušev prema obruču, nema poena, nema faula, ima samo lopta od strane Čarapina. Pa lopta ide na lijevu stranu, sa lijeve strane neće trica, može li se dogovoriti momčad Mege? Može, najbolje je to prepustiti najboljemu Filip Petrušev. To je još jedna za taj double učinak. Tepić, Petrušev. Petrušev napada direktno na Đorđevića i odmah iznuđuje prekršaj, a tražit će ovdje i ubačajno, kojemu je očito savršeno regao ritam ove utakmice. Čeka sada opcije Tepić i nalazi najlakšu opciju. Petrušev nakon guranja pod obručem. Ostaje sakušaj odigravanja šanse u kut, pa Petrušev. Ostalo je još pola napada. Tepić, Petrušev ostaje sam. 8-8-8-8. 1 minuta produžetka još pred nama. Duri vrijeme, 10 sekundi, griješi i Novak i kod njega nervoza, uguzio se Novak ovdje prema reketu, Novak leđima, lopta van, Petruševu trica, Petruševo table, od table ovo posla. Sposobna svirana Jerodu Jonesu, to je uopće prvi prekršaj svirana u ovom susretu, a Petrušev tamo se uspio jako dobro snaći u reketu, iz okre druga trica i 10. poen. Problemi ovdje sa kontrolom te lopte za Filipa Petruševa, ali ispalo je na kraju to. Petrušev sada je njegova trica i mega dola. Kupi sada tu loptu Petrušev, odmah Smith organizira domaći napad Petrušev i nema ni ovdje koša. Sada jedna definitivno 14 sekundi napada za Megu. Smith. Petrušev opet na rubu koraka, ide sada dosta loš izbor šut. Ide promjena kod C9 Olimpije, Smith sa loptom i onda tamo povratno na tricu za Filipa Petruševa. To je sada skupljanje i na posljedku ponovno lopta za Mega B-Max ove sezone. Na silu neće ići, međutim u drugom pokušaju još jedan promašaj. Sve je krenulo čudno, ali očito je da je puno energije i Ognjen Jarama. Sva četvorica dijelom svoje karijere mogu ispisati i tu Megu. Na krilu vanjski šut, skače klupa, to je trica, 5-2. Rola, međutim sada prošao nije. Pa je mogućnost opet kontre za Tepića. Serovina sve na najbolju poziciju, ali izvanredna blokada sada Jankovića. Ovo je bilo izvedeno sjajno, u kontinta, krasan šut, prekrasna akcija za Jankovića. Pogledajte ovu brzinu, lete ovi momci iz Mege. Petrušev 5, Simonović 5 i Skuči Smith. Mega ekipa koja je mučila čak i Crvenu zvezdu. Zvezda je dobila tu utakmicu, ako se sjećate. Odlično, ponovno i brzo igra ekipa Mege. Baš ih je lijepo gledati. Odlična i završnica, ponovno koš faul. Ušao je Jovan Novak, opet precizna i dobra akcija i čak će popraviti to Jovan Novak koji je odnedavno također će proći. I dalje snažan intenzitet ekipe Mega B Max. Dobra akcija, još jednom lako. Petrušev koji se vratio je na 15 poena, 26-4. Tepić, čak ni Tepić to nije usporio i on je ušao u lude asistencije. Šarobna igra Mege, šarobna igra dečki. Petrušev se gledati u nastavku. Mogu li ovdje Partizanu prirediti već jako neugodni trenutak šestoga poraza, to bi možda već bilo kobno, a vidjeli ste kako su krenuli. Mogu. Petrušev je već na 19. Smith. Partizan mora defanzivu dići do krajnjih razina. Evo opet na ovakav način spriječili su Petruševa. Četvrtine. Cerovina. Danas nema Matkovića u sastavu Mege. Može li probuditi se i ovaj dečko? Strašno je važno da i Mišković krene, ali ovo je Petrušev. Ispada Petruševa i Simonovića, košarkaši Partizana. Ovak pokušava pronaći nekakav kvalitetan trenutak dodavanja. Petrušev, Novak i da, ipak da. Skuči Smith. Na krilu je Petrušev. Kada je ta lopta prejaka, dosta je trica potroši u nastavku pričati na svršetku, sada je izrazito dramatično. Novak. Dobro u prazan prostor i neće biti ništa od zakucavanja, ali spasila je Mega. Išao je Petrušev. Megu. Smith, još 5 sekundi. Petrušev potpuno sam, nije pogodio Petrušev. I obranila se. Talić je prilično agresivan igrač u obrani i ovdje je odgovorila Mega na isti način. Koš i dodatno slobodno bacanje. Lijepo Petrušev. Petrušev i Clemons, to je bio mismatch, ali sad se postavio Carmichael i nema opet koša. Fundić je uzeo obrambeni skok, dobro opet Gideo Bajić, ostao Ilić u igri, riskirati. Poludistanca Petruševa, nije pogodio, nema koša. Vrlo skromno pol. Najvećih 15 razlike na utakmici, evo otvorene trice. Petrušev, Filip Petrušev, 10 prilike da značajno to smanji Mega i da se oglasi Bajić s timeoutom koji će dobro doći. Petrušev od ploče, timeout je logična odluka. Timeout, mor. Petrušev našao si je prostora i počeo je zabijati Petrušev u ovoj. Ni Jovanovića, ni Carmichaela koji su opterećeni svaki sa po 4 osnovne pogreške. Petrušev koristi to što nema Carmichaela i to je jedan od razloga za Megin pokušaj šuta. Tepić, ima li rješenje Tepić? Mora ići šut Petrušev i nije pogodio Petrušev, ali evo novog napada za Megu. Težak pas, ali prošlo je za Petruševa i Petrušev majstarski. Petrušev pokazuje sve svoje kvalitete ovdje. Saboj Mege i Goke, 72 Mega, 76 i Gokea, 3 minute i 20 do kraja. Šut koji nismo ispratili jer očito režiser ovdje luta. Se ovo zaustavi. Simonović nije pogodio za tricu, Simonović i bit će koš i dodatno slobodno bacanje. Vrijeme je isteklo, čini se. Do kraja, do rješenja u ovoj akciji za Megu. Ovoga puta ne Petrušev, iako je imao prilično čistu situaciju na razini. Onako čovjek koji na borbenost napravio sve, ali koliko čujem malo i precijenio svoj značaj bio na strani Stefana Fundića, tako da nemojte krivo shvatiti ovo što sam rekao. Što se tiče te njegove borbenosti i srca s kojim je i napravio karijeru. Smith, Momirov. Još jedan šut koji je ostao u košu Petruševu. Znaju reći papuča. Kažu da čujemo i komunikaciju sudaca sa igračima dole. Iz drugog plana Kljajević, a još jedna lopta kod Francuza. Smith. Izvrsno Mega, ovo je Milojevićeva škola. Doveli su ozbiljnog igrača ovog. Dugo lopta kod Smita, na neki način i predugo. Napad ide kraju. Momirov još jednom. I Petrušev je ovdje, Klemon zaustavio. To je rutina i hoće li nesportsku svijetu. Petrušev za 18. Simonović, Kazalon, Petrušev. Ovo su situacije koje Petrušev bi morao realizirati. Epić. Kontra i koš faul situacije kao još jedna potvrda pobjede. Momirov asistencija, Petrušev. Rid je na Petruševu. Ili Rid, Amerikanac 2.11 visok. Petruševu je iscurilo. Ali to je Petrušev. Još će jednom na Rida, okret. Pazite Megu. Sjajno to popravlja Simonov. Aha, to je Rid stigao iz drugog plana. Petrušev i koš faul. To je Mega, Novak asistencija. Rid nasjeo. Ono je jednu sezonu u polufinalu ABA lige. Novak, divno. Petrušev, timeout Mijović, 17-10. Na 5 minuta do kraja prve četvrtine. Gušt gledati Francuz Malcolm Kazalon. Ljevak. Petrušev, duga dvojka. Nije prošla. Zoran Nikolić, Koubs. Skliče je ušao Šehović, promašio Ivanović. Petrušev već pokupio 4 lopte i nova asistencija Novak Petrušev. Ovo je za budućnost prilično upozorao kao i Smita. Petrušev je promašio za 2. Petruševa lopta otišla u aut. Petrušev i Apić. Odmah sviran faul. Odlučili su svašta svirati suci, odnosno svirati puno toga. Na polaganje, ali se snašao. Mišković kratak. Skinuo je loptu Petrušev. Nezadrživi Filip Petrušev. Plus 16. Čovjek se s 2-11... Ali svakako vrijedi izdvojiti ove brojke s kojima igra budući euroligaški centar u svakom slučaju. Promašio je sada Petrušev. Pokušao se izbaciti 6 trica. Tako da je ukupan šut ispod 30%. Petrušev, govorim za budućnost. Nema danas pravu šutersku ruku Petrušev. Isturilo je Petruševu. Danas mu šuterski učinak nije, će se vratiti. Nije ova utakmica za Cerovinin šut. Promašio je tricu i Petrušev na asistenciju Cerovina. Odmah je Cerovina popravio promašenu tricu. A Petrušev. -5 je. Od 20 razlike do -5. Copy-paste protiv Partizana. Petrušev je taj koji ovoj momčadi Mege znači da će uvesti u igru Petar Mijović. Petrušev za 3. Ivanović. Te kasnije CDVita Olimpije i Crvene zvezde. E sad 2 poena ovdje Petruševu da. Nakon što su srušili Split, Partizan, Borac, FM5, Cibonu, Crvenu zvezdu u Beogradu i Mornar. A ovdje ipak uz točku na i Filipa Petruševa. Svakako posvetiti utakmici koja je krenula i prva će akcija biti za momčad iz Beograda. Fino spuštena na centarsku poziciju i Smit je asistirao za Petruševa. To su da u srtu, krenulo je prilično precizno, osim onog jednog promašaja, 4-4, a sada će skući Smit. Opet razigrati Petruševa i ova situacija je završila dobro. Petrušev je vrlo interesantan igrač ili u ABA ligi. Ponara je završio loše. Nakon toga i dalmatinski derbi u okviru ABA lige. Igraće Zadar i Split. A ovdje je neumoljiv Petrušev, zaista rešeta mrežicu i sa polu distance, ali ovo je nekako dobacio, nabacio, pustili su ga i iskoristio prije svega prostor, ali zaista ludo igra Petrušev. Spuštaju na njega stalno lopte i zaista taj mentalni trenutak, jer su se sasvim sigurno jako istrošili u susretu koji je odigran prije nekoliko dana. Ubija ih na neki način Filip Petrušev. Rane, ovo je bio Whitehead, 4 poena, 16-11. Tepić, Petrušev može li zabiti izvana? Kakva partija za sada! 15 koševa Petruševa od početak druge četvrtine i promjena u sastavu Mege, ušao je Francuz Kazalon, a u međuvremenu već je promašio tricu Mišković sa Petruševim i daje loptu za Tepića. Kazalon. Opet Petrušev, apsolutno ga ne može Luković držati, previše je brz za njega Filip Petrušev. Opet Luković, ovi pokušaju sada su već zbilja avangarda. Jako loše. U međuvremenu promašaj, pa ipak i spretnost da se uhvati lopta. Tepić. Cerovina. Ipak je promašio gostujući sastav, je uspio to kroz okomiti prodor realizirati Vranješ. Opet fina dubina, opet lako i jednostavno zabija Petrušev svoj 19. koš. Potpuno je nevara, je momčad u kojoj svako može povući, jer to su ona goli, žestoki individualci. S druge strane, nevjerojatno lako zabija Petrušev, to je sigurno već i frustrirajuće, neće unutra. A u kontri opet jednostavni poeni za Petruševa. Ovo je tek prvi u nastavku, ukupno 20 do kraja utakmice. Ljuti trener, jer suviše jednostavno zaista zabija Petrušev. Do kraja utakmice 6 minuta i 30 sekundi, 67-55. Uspio zabiti još jedan puta Petrušev, sve što mu je nabačeno, on je elegantno prodite prema pobjedi, bez obzira na usputne zamke. Tepić, on se uopće ne osuđuje. Blokiran sada Petrušev, dobro je to napravio Taylor Smith koji je dosta niži, 12 cm u sustavu, onako kako najbolje misle. Tepić, potpuno izvan šuta. Pa onda Petrušev, sada je on promašio, ali treća sreća, skače Simonović. Enija Gabriela, 26. koš i ovo je 7. trica, 7 od 10 je zabio Gabriel i najzaslužniji je za činjenicu da Monar ide prema na ovoj pobjedi. Sada je uhvatio i loptu. Again, they're in no hurry. Try and pound it to the inside. Petrušev took the contact. No call. See? Nice pass to the inside. And another finish for Petrušev, who's had a great start here. An early time. Does average double figures in qualification. 10 a game for Georgia. That's the lob. Finished up beautifully. What a pass. Just from three-point range. Nobody made one here yet. 12 and a half minutes into the game. Petrušev, beautiful jump hook towards the baseline. Doesn't drop. Level lifted by Rebic. He'll look to push. Passes ahead. There's Avramovic. Can't finish. Adelica can't either, but the third attempt. Petrušev is there. Petrušev. In the offense, see his three doesn't go. Serbia, open floor. Radelica tips it home. That inside force of Serbia. Radelica's kick out. Petrušev for three. Still lid on the basket. Another miss. Rankamp the other way. And Andjusic. Backs it out, waits for Petrušev to screen. He rolls, they look up higher. Petrušev with another easy finish. What a first half for him. Within three, last minute of this first half. Pick and pop, clean look. And it's good for Petrušev. Well, He didn't have that shot at college in Gonzaga. Dangubic feeds Petrusev. Not a space for him to go. That's just smooth, isn't it? Filip Petrusev is a man full of confidence. You can see it the other way. Well, Petrusev. Now Petrusev squaring up. We'll try and use his speed of movement against Shermadini. That's exactly what he does. Great work from Filip Petrusev. Bushvili picks up his third and the cheap man again. High lob. He's finished. And Petrusev. We found him a couple of times on those. Any time you can beat a country, number two in Europe, as Serbia are, it's a good victory. It's He score out of the timeout. Great execution. It's that man, Petrusev, once again. Yep. Levic using the screen from Petrusev. He'll pick and pop, take it. Why not? Wide open. Clean look for Petrusev. And said that three-point range is getting better all the time for him. Prilazi u pomoć Petrušev. Uručenje za Jaramaza. Lepa kombinacija, sjajan alley-oop i odmah na početku zakucavanje. Ovo je bilo zodmeno da se... Situacije, Rebić je 2 puta zakasnio i to je nešto na čemu treba da obratimo pažnju. Lepa lopta za Petruševa, nema pogotka, nema ni skoka u napadu, lak plen je to bio za... Dolazi na duljicu, blok, Rebić, Petrušev je sam na trojici, evo ga, dobar korak, sjajno. Vrlo lepa kombinacija, vrlo lako igra Petrušev i na onoj utakmici gde je bio prije 2 dana najefikali pokušaj Kovača, Andžušica loptom. Dosta prosila ispred njega Petrušev, dobro pozicioniran, bravo. I nije mu bilo teško, on je visok 2.11, na drugoj strani Kovač koji je 190. Nešto stali, ali nije zaličilo na zonu da je neka kombinovana bila, sad je bila baš 2-3. Petrušev, lepo, lepo. Nekako je sigurno kada on uzme loptu dvole i kada ima nižeg protiv sebe protivnika. Lopta, jeste, lopta bi ušla u koš. I još što se čulo pusti, to je bilo Danđušića koji je šutirao. Verovatno. Ovo sam malo ranije skočio Apić, ništa od tog plena. Miraju tu zonsku odbranu ili već koju odbranu čovek na čoveka i da se adaptiraju na naš napad. Petrušev lepo, posle asistencije Duljice, tako je počela i utakmica, njih dvojica ponovo glavni akteri u ovom napadu. Petrušev. Ne treba opterećivati tu stranu gde je on, da ima više prostora. Ja, upravo to pokazao. Ne treba prilaziti tu, praviti gužvu da na malom prostoru... Što se skokova tiče, Srbija ima 16 uhvaćenih lopti, 3 u napadu. Švajcarci 12 skokova, Petrušev, lepo uz kontakt, ali na kraju lopte za Kazadija ipak. Švajcarsku, Andžušić. Jaramaz, evo sad da pokuša za 3 poena. Petrušev, preko dvojice, beži lopta ali do Rebića, povratna za Andžušića. Pristup naših i dalje ne bez promene. Simanić pokušava iz ugla, tu je Petrušev na skoku i njegov novi pogodak. On sada ima 16 poena. Pogodkom opustili su se, igraju dalje zonsku odbranu, naši tu imaju dosta problema. Andžušić, Petrušev za 3, nema pogodka, faul, Luković u napadu. Ono što je prisutno, znači opet se vrlo... Andžušić, još se nisu bili postavili kože, ovo je dobro, ne... Težak ugao za dodavanje i bravo za Petruševa. Ranije je trebao da dobio ovu loptu, mnogo ranije, ali je bio sam protiv Kovača dole. Odbrano i to stvara probleme odbrani i zbog toga i preuzimanja. Je li to možda škola malo iz Amerike? Pa sigurno jeste, on je bio na Gonzagi. Tako je, na dobrom univerzitetu. Da. Krsto Bjelica pored Malcoma Kazalona. Još jednom je uspeo Bjelica da dođe do solidne pozicije, ali ne i da pogodi. Kažnjava to Luka Cerovina. Pick and roll. Gaćeša ostao ispred sjajnog centra Mege. Međutim, pogađa Stefan Momirov. Petrušev još jednom ide na onu ako, povratna lopta Simonović. Vratila se, tako da Zadra, Tepić, Petrušev i Carter, ide asistencija do Tepića i Tepić je dovršio posao. Tepić. Poziciji Cerovina, ali nije se odlučio na rani pokušaj šuta. Znači, interesantno vidjeti kako će se Cibona nositi u reketu sa ovim gorostasima. Prvi koš nije u reketu, već je izvan njega. Što Vlada Jovanović, koji je također iskusan dobar trener u 50. godinama, ali nekako dugo nismo vidjeli na ovoj sceni sa krila. Efektno 6-2 gosta. Zabio je Momirov. Dakle, nekada igra Mege u drugu četvrtinu ima sada priliku doći do minimalnog zaostatka, odnosno možda izjednačiti rezultat tricom ili ovom situacijom koš faul. Još jednom gledamo takav red. Jako dobro igra sada Megaom napadu Petrušev sa asistencijom za utakmice, pogotovo naravno iz naše perspektive Cibona Split. Zapravo to jest top dvoboj uopće ABA lige. To su momci koji smo imali, odnosno klubovi koji su... Dalje Jones, to je igrač koji nekada igrao u crnogorskom prvenstvu u Ulcinju. Pogledajte koji istrčava kontru, to je visoki Simonović. Energično zakucavanje. Malo se tamo kasnilo ovom izlasku na šut. Petrušev skok u napadu i onda Jović prolazi na drugi obruč. Kreirati sebi šut za tricu, ali ne ide ni ovo. 0-3 je Babićova trica i sada kontra Mege za Marka Simonović. Također odgovara istom mjerom i u nekoliko navrata ne koristi tu svoju mogućnost za odlazak na veću prednost. Naravno, to se prije ili poslije mora prekinuti. 21. ožujka ovdje su dobili Zvezdu 20 razlike, ostvarili 2-0 protiv Crvene zvezde u međusobnim susretima. Nikola Jović će na crtu slobodnih bacanja, kaže 7-4. Sigurno da bi Morača bila, nećemo reći ispunjena, ali da bi bila dobro popunjena i u današnjoj utakmici. Da navijači smiju biti na terenu. Asistent ABA lige potvrđuje tu svoju ulogu i na današnjoj utakmici. Evo sad novog vanjskog šuta i evo novog koša. Još jedno. Ovdje je samo pitanje koliki će biti konačan rezultat. 8 pobjeda Zadra, Splita i FNP-a. S tim da FNP ima utakmicu manje. 7-7 za 3 poena. Inače, interesantno, Mornar ima bolji šut za 3 nego za 2. Trice 11-22. Dok gledamo Kazalona, a dvice čak relativno skromni. Smith, Petrušev, evo to je ta komunikacija koju on ostvaruje fenomenalno u unutarnjoj igri sa Simonovićem, vodama. Tepić, on je onaj koji će sigurno usporiti. Petrušev, daleki šut i zaista perfektna partija večeras Kazalona. Dakle, sve ukupno već 13 trica u, eto, malo više od 17 minuta igre. Tepić i 14 trica, eto, da se maknemo iz 13-ice. A Crna zvezda je opet otišla na 6 koša viška, to je uostalom i najveća prednost koju je bilo koja ekipa večeras imala. Ovdje Lloydov prekršaj na Simonoviću i slobodna bacanja za mladog. Davanje, evo i prvoga promašaja ljevice Stefana Đorđevića, kontra, jako brzo je ovo odigrano i spojeno. Petrušev gotovo optičkom vezom. Ide drugi blok, ide. Samo ovaj puta od Petruševa. Petrušev u sredini, Petrušev gleda opcije, opcija koliko hoćete, sve su iza linije sa tri, a jedna mora ući, zabija Marko Simonović. Simonović izašao je Čarapić, kažem, vidjelo se u tome njegovom sprintu, kaskanje. Jedna kombinacija u reketu, iznuđen prekršaj. Biti će to slobodna bacanja za 10 sekundi, pa onda kreće prema naprijed, rizično dodavanje i ispast će to, možda hoće, neće, ide na kraju i bit će to koš, bit će to faul, pa kako se okreću ovdje. Smith. Simonović. Isfintirao je tamo svog čuvara Marko Simonović i evo ga na 11 poena. Tepić. Jako lijepo je odigrao opet Petrušev, pripremio čistu sredinu, prekrasno. Simonović se vratio. I Petrušev je tu i pokušava malo sada i leđano. Dalek šut, trica. 30-16. I dalje Cerovina, pao je Petrušev i Simonović. Vrlo lijepo se snašao Simonović. O, dobro. Dobro je razbijena ovdje obrana Igoke. Malo prije pogodio tricu Talić, sada na ulazu Talić. Ipak je malo pretjerao ovdje i evo kontre, Smith polaganje za novi -2. Ušao je Tepić u petorku Mege. Za kraj karijere iskusna rutinska ruka Tepića, dobro će doći, a isto tako dobro će doći ova jedna vrh. Igraće sljedeće sezone u FIBA-inoj ligi prvaka ove sezone. Ali ovdje je apsolutno dominantna Mega. Momirov Rige do Lemana, Cedevite i druga sezona u budućnosti. Ide čisti šut Miškovića i to je ta kvaliteta koju ovaj momak ima. Vrlo. High screen from Petr Seth. Here he is. Trying to find some room, puts it on the floor. Nice little bounce pass. And a great finish. And Serbia. Opet je mogao Rebić možda da proba ispod koša. Evo je već sad bolje, lepo. Raduljica na kraju zakucavanja, ovoga puta Petrušev vratio uslugu, vratio asistenciju. Skok pod našim košem da se u njih hvata ta lopta. Rebić. Opet je tu gužva, bravo, sjajan pregled igre Petruševa, dvojica igrača, Jurković pogrešio, prišao i ostavio Lukovića samog. Rebić. Nema trojke. Petrušev, Andjušić, sad ima vremena. Lepo. Trojka je ovo vodstvo Srbije. 13 razlike je bilo na trenutku za Švajcarsku. Njegova minutaža, Kazalon, pa Petrušev, nošena u optu. Jesu li koraci? Vanjski šut. Sad je opet kriza stala. Kontrakcija. Odlična reakcija Cibone. Zajedničkim naporom novi pokušaj Belinovca. Vucić. Nje se sviraju zadnjih sezona. 3 sekunde. Zapao je Petrušev. Vrlo brzo je Zadar vratio posjed. Sekole sezone sa najefikasnijom predstavom iz 19. kola u Zadru sa 24 poena. Kao Tomas, pa onda... Potvrdio je sada to Jaramaz još jednom, je li tamo dirao loptu u mozlu ili ipak se i ovo piše Ognjenu Jaramazu kao 22. poen. Ovdje je sada jasno da će Partizan do... Kazalon, Francuz sa Petrušovem u pick and rollu, teška lopta i već je možda čak i napravio korake. U međuvremenu strašna kontra, tu je jak u brzini deficite, na neki način u unutarnjoj liniji pokušavaju... zakrpati Vučetić i Milovanović. Ovo bi mogao biti prekršaj. Petrušev. Krka za sada je isključivo fokusirana na ovu šansu pobijediti Megu. Jedan koš je nestao, kao što možete primijetiti. Pisalo je malo prije 38-30. Može slaviti protiv bilo koje momčadi. Nije tamo sada prošao Petruševa za prvi Meginuta, sada po vanjskoj liniji stiže do Stefana Momirova, nije prošao taj napad, još 7 sekundi imaju gosti, ali griješi tamo Petrušev, uzeta lopta i sada Splitova kontra, povukao je Marčinković, Milenko Tepić za Smita. Da, stao je taj Megin napad i Split ima sada sjajnu, mala je korekcija, minuta do kraja. Split ima +4, Split koji traži svoju 7. pobjedu ove sezone, a ovdje je prekršaj sviran Tepiću sada u napadu i... Parketu još uvijek mu se vjeruje, na neki način 2 poena Kops, šut 1 od 3 iz igre, izgubljena lopta, rijetka greška Filipa Petruševa u fazi na iz reketa, ima 3 od 3. Što je uz 2 pogođena slobodna bacanja i dovelo do ovih njegovih 8 poena, ali sad mogu i preko 10. Ivanović na drugu stranu, Edžim na vrijeme. Imalo je smisla možda i šutirati izvana, ali odlučio se na ovo. Petrušev i dobro je napravio, međutim čula se skuči Smith traži opet pasom nekoga od svojih, tu su Petrušev, Momirov, Simonović i Kazalon. po jedan napad, vjerojatno još sa svake strane. Ako se stigne, Petrušev ugurao Mitrovića. A Petrušev, kao što je sad i... Još jedna izgubljena lopta u komunikaciji Lazića, ali pogledajte Nidama. 3-1, Jeremić, ide li osma? I u prvih pet, to je možda jedino donekle iznenađenje u odnosu na sve ono što inače radi Mega. A kako će izgledati bez trenera, to je zanimljivo svakako za vidjeti dok gledamo Hola. I uvodna utakmica za ono što navijači Splita pogotovo čekaju, susret protiv Igoke u Laktašima. Pogriješio sada Petrušev, Split igra u 9 na večer. Sekundi. Tepić isto nekakva stara škola playmakera i na kraju prekršaj u napadu. Petrušev gubi živce, ali mu sugeriraju da se smiri. Petrušev. I izvanredno i mudro Lazić opet s leđa, lagan i dodir tek toliko da Simonović izgubi. Simonović, kontrakcija Mege, pokušava trčati, ali i Zvezda je na nogama dobra i opet loša komunikacija Petruševa i Simonovića. Drugi puta zaredom u nekom kratkom razdoblju. Tricu 4-6, za tricu 5-11. 90-82, korake radi Petrušev i kopne šanse Mege, koliko god oni ovdje bili konkurentni. Petrušev zabio za tricu, a sada prkače na drugom obruču, ali čekaju ga neugodan pad. Planinić je to izvanredno iskoristio. Srećom nikome ništa se... Inzistirati, sada je Zvezdu približio na koš minusa. Milenko Tepić i Jordan Lloyd. Prekršaj u napadu, Petrušev. Sada su već jako opterećeni prekršajima ovi momci. Na desnoj strani, dok se nekim potezima bavi Čarapić, ne može niti Čarapić. I dva sada promašena napada, ali ukradena lopta, Čarapić u sredini i ovaj puta ga nije nitko mogao zaustaviti. Moje istili, možda čak i 16 njegovih poena. A onda prekršaj u napadu Jovana Novaka. Podmetnuo je Pica, trpa neumoljivo. Jedan skok bez asistencije. Čista skorerska statistika Đorđevića. Ti ovdje Petrušev iznuditi prekršaj, ali Popović tako s nečime uletio. Tepić. Lopta u sredinu. Simonović, dostava Simonovića za Petruševa i to su koraci Petruševa. To su koraci Petruševa. Realizira i drugi gostući napad u nizu. Koraci svirani na drugoj strani Filipu Petruševu. Pas, ako ćemo ozbiljno, ali trebao je bolje reagirati Veličković. Ispred sebe ruši sve, ponovno začećeni Mišković, ljuti se sada Mega. Voler, je li ostao tamo ozlijeđen Voler, ovo je faul u napadu, kakav sada run and gun u drugom dijelu. To je osobna pogreška. Petruš. Imala je u nekoliko navrata Mega priliku za preokret. Sjetit ćete se trice koju je gađao Simonović za preokret. Petrušev, eto je bilo telefoniranje koje je Atić skinuo i otišao vrlo lako i uvjerljivo Edin Atić. Za dva promašio i evo sada tog obrambenog skoka Momirov kontru je već vidio. Žurio je Petrušev tražeći Simonovića. Malo su kasnili s izlaskom na treće četvrtine, bez obzira na pad koncentracije, što potvrđuje i ovaj trenutak u igri Mege, da će ipak preživjeti bez nekog dušnost. Vratili su se na -10. Cerovina. Petrušev. Da, sad su zgrabili Petruševa, dobra reakcija i Džima. To je ono tijelo i njegove... Jer je uspio Petrušev ovdje nekako zadržati loptu. Dobit će vjerojatno loptu nakon ovoga bloka s brojem 2 u crvenom dresu. Okret Petrušev. Lopta odlazi u aut. Ali će ih uvijek biti interesantno promatrati. Jovan Novak na krilu je na crtu stao, očito Petrušev. Sada dvije uzastopne pogreške, bez obzira na to za Monar iz Bara, iako je Megi upisan ovaj poen, ali valjda će se to popraviti. Evo ga, 61-51. Set against this changing defense. Petrusev's pass a little too hard to be handled. And Sinati comes away with it. Pokušaj aleupa, Raduljica na mestu i bit će prilika za kontru. Petrušev nema faula kad zadiju za ovu loptu. Bilo je kontakta, ali arbitri nisu dosudili ništa. Proba da završi akciju svog tima. Bjelica i Vujić u igri 2 na 2. Može li Mladen Vujić to da završi pored Petruševa? Nije uspio Vujić. Rotirali kad Barcelona došla napokon do prvog vodstva. Bilinovac ponovno u piku sa Vucićem. Lijeva ruka, kako je samo iznikao ogromni Mišković, ali ovo koša nažalost nema. Riješi Milovanović, Kemfor 5 sekundi. Odlično su ga napali, Kemfor mora nekako pronaći način nagađati, blokiran je opet Petrušev. Petrušev sada igra u istinu. Babić, pa onda Marić tamo se bori za svoju poziciju u reketu, ali ipak zatvoren, nisu tu suci vidjeli ni... Sad zonska obrana Mege, može li to... probiti tamo Vranković, zaustavljen na obruču, pa Ukić. Stručnjaci su za njega naravno znali ranije, ali ipak šira javnost ne. Hamilton nije uspio, dobro se postavio Petrušev. Hamilton usput malo trčeći prigovar. Nidan Jeremić, možda ga je sustigao umor. 3 promašaja zaredom, 2 dvice i 1 trica nakon ludog šuta 7-7 za 3. Promašaju sada s kući Smith. Malo prije je Petrušev zabio za tricu, a sada prkače na drugom obruču, ali čekaju ga neugodan pad. Od vrana Ranka Žeravice, po velikom srpskom košarkaškom treneru Planinić. Ipak preambiciozno ovoga trenutka, ostaje 10-7 samo u završnici. Trica mu je generalno dobra, ali je sada Drežnjak već spustio loptu za Planinića i... promašaj Planinića. 40. Nenadić. Otvara mu desnu stranu Simonović, ide desno Nenadić, Nenadić preko Simonovića, ušla, izašla Lešić i ne može na kraju Lešić niti do pokušaja. Prokilan s leđa. Edo Murić prvi put večeras u gostućoj petorci. Blažić pokuša se tamo prišuljati do obruča, ali... Jaramaz koji se vratio i sigurno je jako nedostajao Partizanu, pa onda Janković uzima poziciju, ne zabija koš, idu momci iz Mege. Atić, odnosno Klemons, dobro izblokiran Klemons, nova lopta Jošilo i Jošilo izblokiran, ali ubacio Fundić. Ubacio je Fundić ovaj otpadak. Petruševa. Ponovno ih je gušt gledati, što potvrđuje i ova blokada Petruševa, odmah kontra. Vuče Francuska. Svojih 16 razlike. Zbunjuje naravno ovaj problem sa slikom, ali za sada ćemo morati izdržati. Ovo je za budućnost prilično upozoravajuće. S lakoćom igra Mega. Još je i blokada ovdje na Kopsu, a bez neke jasne koncepcije budućnost. Oni promašenih 5-6 šuteva izvana. 3 Mišković, 2 Simonović. To je igrači unutarnje igre. Ispala je lopta Nikoliću. Šehović. I playmakera, rogovi su postavljeni visoko, pa Radove Vujošević. I nakon svega Vujošević nije uspio ovo zabiti, ali vraća loptu za Marka Jeremića. Rijela i dalje 3 koša razlike imaju gosti. Pulen, Vranješ. Ambiciozno je zamislio to, ali Vranješ ipak 180. I to dobro, izvanredno se uklopio i... čak i nositelji splitske košarkaške priče. Evo šanse da se povede, ali nije uspio to kroz okomiti prodor realizirati. Credit to the defense of Miroslav Araliza, stopping it going inside. Bojanadze is going to take a three, comes up short. Serbia pushing quick. Dobrića, dobra odbrana Kazalona, ističe vreme za ovaj napad Crvene zvezde. Dobrić, teška pozicija, nema njegovog. Benko Tepić, 5 sekundi još za šut ima Crvena zvezda. Dobrić iz velike udaljenosti, kako trojka. Vujić i Beslać kombinuju, visoki igrači Vojvodine iza linije za 3 poena. Evo i Gaćeša pa Bjelica. Bjelica za 3 poena. U pitanju dalekometna paljba. Čitavu drugu četvrtinu nisu pogodili ni jednu trojku Jovanovićevi Puleni Gaćeša. Ipak je reč o igraču koji tek dobija Iko uspeo da posle koša i faula pogodi taj penal. Gaćeša. Ponovno Jaramaz sada curi taj napad. Jaramaz na trici. Kome lop... Perkins šut za 3 poena. Mogao dobiti nešto više iz ovoga napada. Jaramaz ide na tricu i pogađa. Ognjen Jaramaz. Anzulovićeva momčad zaista pod punom kontrolom u ovome susretu. Vučetić. Trica Vanović, Kemfor, 5 sekundi. Odlično su ga napali. Kemfor mora nekako pronaći način. Gađati, blokiran je. Opet Petru. Njegovo nisko ležište ga je usmirilo u lagano otvaranje kontre. Da vidimo što će biti sada. Niti općinka 17. 17 osvojenih bodova. Kočović. Jones. Može li on donijeti nešto? On je donio još... Ponovno Ukić, izlazi opet Luković, blok za Ukića, pa Luković, ide li napokon ta trica, još jednom kraj, 4 od 12. Roko Ukić, 3 sekunde do kraja napada, Ukićeva trica, tamo čekao je blok Lukovića, nije ga dočekao, Babić ide sam kreirati sebi šut za tricu, ali... Roko Ukić, pa onda Luković sam na šutu. Luković neće ići na prekršaj, pokušava tamo Kazalon do lopte, pa i sad možda prilika i za još jednu tricu i da, to je... Ivanović, akcija 2 na 2 sa Danilom Nikolićem. Danilo Nikolić nema 43-43 i onda je budućnost ovom serijom, miniserijom 6-0 došla do tih 6 poena viška, sada je... tek 4 poena na današnjoj utakmici. Prosječno skuči Smith, zabija... Trojice igrača koji su startovali za Švajcarce na početku. Mlađan gubi dosta vremena. Jurković, Kazadi. Jurković, Roberto Kovač. Jurković pokušava. Kazadi. Kovač. Diba je tu u bloku. Kovač sada protiv Petruševa. Dosta se baci unazad. Izlazi ponovo Noko tu da napravi blok. Dobrić isfintirao je Petruševa. Ofanzivni skup. Sada brza košarka se i vodstvo Mege. Lapornik u kreaciji ne toliko dobar, ali ovdje je sjajno prošao. Bravo Lapornik. Kočović. Još jedan put. Pazi Đoković, njemu se tu otvara Luković. Nekoliko promaša za 3 poena. Ide sad Luković na prodor, ali nema njemu Jović. Još jednom Roko Ukić, 2 sekunde. Ukić ide sada na prodor, traži noć u blok Đokoviću, koji i dalje sa loptom tamo probija Petruševa. Đoković, ali ipak skinuje to. Sjajna predstava momka, 2003. godište. Pokušao je i uspio. Uspio je da... Usporen. Možda rani početak. Još jedan puta Nidam. Gadno je aterirao. Nas su mu trice vrlo solidne, 3 od 5. Jeremić, njegova je trica luda, 7-8. Prodor. Realizacija, bravo, grozna utakmica Kenija Gabriela, koji je odličan igrač. Sada opet Gordić. Do kraja Gordić stiže, brži od priča, ali otvorilo se s obzirom da je Zvezda očito veliki naglasak stavila na Simonovića i Petruševa. Lijepi prolaz sada Goprit. Dobrić, samo kreacija, to je već nekako, rekao bih, teže. Ali strana treće četvrtine, 5 minuta, večeras u 21 sat u Laktašima Split protiv Gokeje, jako teška. Davidovac ipak bačeno u zadnji čas. Lloyd ide li preko 30, odlučit će ovaj šut opet iz prvog koraka. Skače Nakić i skače i klupa, a to je uvijek vesela vijest. Toni Nakić igra dobro u zadnje vrijeme, uči Smith. Malo prije Petrušev zabio za tricu, a sada Prkače na drugom obruču, ali čekaju ga. Maksimalno reducirao broj igrača koji sudjeluju u ovoj završnici trener Velić. Izdržao Drežnjak. Krasan prodor Drežnjaka. Kick rise in recent years since coming to Europe. Kicks it to the wing. Strong drive. The finish doesn't go. Torbo Janadzi. Avramović. Dobro je sada. Odlično Petrušev, prilika za kontru, Avramović, četvrtine. 47-41, vodi Švajcarska. Diba je na parketu i opet je u ulozi pleja, bio za trenutak. Carter, vrlo miran koš Justice, Momirovi na Justiceu, istek je napada, Petrušev na Justiceu, šut izvana koji nije prošao. Onuaku je obacio jednu tricu u prvom poluvremenu, istek napada Onuaku, preko Petruševa nije uspio. Nakića proba. da napravi blok. Dobrić isfintirao je Petruševa. Ofanzivni skok, Landry Noko. Biće i dodatno slobodno bacanje. Ne može Radanov da primi loptu. Odličan pas Davidovca. Radanov na drugi obruč. Lepo pinta. Dobrića, dobra odbrana Kazalona, ističe vreme za ovaj napad Crvene zvezde. Dobrić, teška pozicija, nema njegovog. Izlazi ponovo Noko tu da napravi blok. Dobrić isfintirao je Petruševa, ofanzivni skok. Ponovo kombinuju Bjelica i Jovović. Evo koša mladog tima. Bjelica i Vujić u igri 2 na 2. Može li Mladen Vujić to da završi pored Petruševa? Gaćeša pa Bjelica. Bjelica za 3 poena. Ljubičić. Gaćeša, dobar polukorog, vodeći projekat Mege na poziciji krilnog centra. Rakićević, finta, pa ipak je reč o igraču koji tek dobija... Koji za sad nema nekih većih odvajanja, jedna i druga momčad imale su prednost. Može li još jednom doći ovdje Erike Mik? Međutim, od toga drugoga dvoboja ovdje protiv Monaka vanjski šut jako šteka i ovoga bilo koje od momčadi. Hobbs gleda što mu je dostupno, kako odigrati ovo i onda se spetljao Will Reed na svaka 4. promašuje. Petrušev ostaje na toj trici od danasnjih 2-4. Kratko je ušao onaj Marko Kljajević, samo 2 minute bez učinka. Bilo koje od momčadi. Hobbs gleda što mu je dostupno, kako odigrati ovo, i onda se spetljao Will Reed i prodao posjed. Nismo stigli nabrojati, iščitati svu petorku Mega, ali ćemo se zato sad snaći. Dakle, Jović, Smith, Petrušev, Tepić i Simonović. I to je ta komunikacija koja je razljutila suca. Pick and roll postavljen na visini reketa. Gorić je naravno majstor pick and roll igra, ali nije sada to prošlo. Kazalon, bitka tko će biti najbolji strelac danas. Još jedna izgubljena lopta u komunikaciji Lazića, ali pogledajte Nidama 3-1. Ali ispalo je na kraju to dobro za domaću momčad. Nezgodna lopta tamo prema Ivanu Marinkoviću. Kreće sada Mega u kom. Trifunović. Miller McIntyre, lopta u zraku nakon što je ispala iz ruku i nakon svega po inerciji u nastavku radi. Ovo je definitivno bilo za tehničku. Vratit će se Danilo Nikolić. Ostao je bez lopte novi igrač u petorci budućnosti Fedor Žugić. Frankamp into Shermadini, spins into the double team, no good. Team defense from Serbia. And now they'll look to push. 25 godina, 190 visok, tako barem piše, delo nešto niže, ali Kovač iz kaknjenja duljice, mora neko da pokrije leđa, to je Petrušev, dobro radio, prilika za kontru, Andžušić, lepo, odlično, pokušao da prođe Avramović, dobro vremena sada, odlično Petrušev, prilika za kontru, Avramović, Rebić, fauliranje imaće 2 slova.